Marije de Matijas, koja je sestra klanjateljce krvi Kristove diljem svijeta mole svaki dan. Ovako počima, svi narodi plješćite rukama, kličite pjesmu radosnu Gospodinu, jer je Gospodin veoma uzvišen objavio nam milosrđe svoje, jer ne poštedi vlastitoga sina svoga, već ga dade za sve nas, da se spasimo i oslobodimo grijeha naši krvlju njegovom. Da se krvlju njegovom opravdamo i izbavimo sržbe njegove, da mi koji s njim rastavljeni bijasmo, opet se pomirimo krvlju sina njegova. Gospodine i Bože moj, što da ti vratim za sve što si mi dao? Uzet ću kaleš spasenja i zazvaću moć te krvi. Pjevajte Isusu svi sveti njegovi. Pjevajte i priznajte svetost njegovu. Jer on nas je ljubio i oprao u krvi svojoj. Postao pomoćnikom i spasiteljem našim. Navijeke budi slavljena krv Isusova, jer nam učini ta čudesa. Slavljen budi Isus navijeke i neka se napuni nebo i zemlja slavom krvi njegove. Isusu, Sinu Božjemu, koji nas je otkupio svojom krvlju, dođite, poklonimo se. Kapelici predragocijene krvi, koja je napravljena kuća zajedno s kapelom 973. Ovdje je posebno važno što imamo kip Marije de Matijas, umjetnica je Alojzija Ulman iz Vinkovaca. Ovaj kip je napravljen prije možda 35 godina. Križni put je u mozaiku poseban, to je jedan umjetnik, gospodin Crnković iz Zagreba. Naša kapelica služi kao župa budžak. Tu ljudi dolaze, svaki dan imamo svetu misu, dolaze ljudi na misu, i nedjeljom je puno, imamo vjeronauk dolje u našim prostorijama, a prije ovog rata, tamo gdje ste bili u Glagonci, uvijek je bilo puno hul, nisu svi ljudi mogli stati. Onda je bila napravljena jedna druga još crkva tamo, a više ne služi, bude samo misa nedjeljom, ovdje inače i svakim danom, jer nema dosta ljudi. Kad su prve sestre došle u Banja Luku, prije 135 godina došle su misije, a sad su neke druge misije. Ovi ostataka što je ostao od katolika, mi njima služimo, zapravo služimo i drugima i pravoslavnima.
najviše su miješani brakovi, kako sam prije rekla, imamo i posebne grupe gdje ljudi dolaze, traže pomoć i duhovnu i materijalnu. Tako da je zajednica otvorena za sve one koji ovdje dođu. Kad je umjetnica htjela naslikat Mariju de Matijas, pa rekla ja to nešto ne mogu. Onda smo joj rekli, pa dobro, naša je to duhovnost da mi krv Kristovu prikazujemo nebeskom ocu, neka bude jaganjac gdje Marija de Matijas drži ruke, prikazuje krv nebeskom ocu za sve potrebe svijeta, crkve i naroda, a ono su tamo moći Marije de Matijas. Baš njene, jer kad je ona bila otkrivena, to je poseban jedan proces, njen mozak je nađen netaknut. To kad je trebala postati, najprije da se priznaju njene kreposti, pa je postala blaženom 950. pa 2003. svijetom, gdje je Ivana Pavla II. Evo, sad ću koliko godina. To je majka predragocjene krvi, zapravo Marija pomoćnica kršćana, koju mi u družbi štujemo Marija predragocjene krvi 24. svibnja. Je poseban križ koje su naše sestre donijele iz Austrije, dalje porijeklo ne znamo, prije 135 godina ko su god išle, nikad taj križ nisu ostavljala, jer su vjegane, tako kad su bile istjerane iz Nazareta, donijele su ga sa sobom i kad je bio ovaj rad, bili smo ga odnijeli u Hrvatsku, ponovno ga vratili i kad je bio potres, on panije, ništa mu se ne dogodi. To je čudesan jedan križ, a kako je to vezano s nama, tako je za nas to velika dragocijenost, ovaj križ koje su se sve naše donijele. O svjetinja ništa drugo nisu mogle donijeti nego taj križ. Lijepo pozdravljam sve gledatelje iz samostana Novi Nazaret u Banja Luki. Hvala Isus i Marija. Uvijek je. Lijepo pozdravljam poglavaricu sestru Bernardu i donosim pozdrave naših gledatelja i vjerujem da ćemo dosta lijepih stvari pogovoriti. Hvala. I ja pozdravljam vas, hvala što ste došli i sve gledatelje i slušatelje Bota. Hvala. Molim. Možda bi vas za kratko zamolio da se našim gledateljima kratko predstavite. Bili ste još u jednoj misiji koju može naši gledatelji vidjeti na katoličkom portalu RKC. Ja se zovem sestra Bernarda Krištić. Dolazim iz jedne brojne katoličke obitelji. Bilo nas je 8 djece, 4 brata i 4 sestre. Imala sam brata svećenika Salezijanca koji je mlad umro. A ja imam 65 godina, već sam starija sestra, a imam 47 kao redovnica. Eto, u 18. godini sam došla, baš sam ovdje došla, Novi Nazaret. I onda sam se u Aleksandrovcu pripremala za svoje zavjete, već sam položila i tako. Eto, to bi, mislim, bilo ukratko što se mene tiče. Kako su klanjateljice krvi Kristove prvi put došle u Bosnu i Hercegovinu? Klanjateljice krvi Kristove došle su u Bosnu i Hercegovinu točno 7. listopada 1879. godine. Došle su 4 sestre, 3 novakinje, 2 djevojke, svega skupa 9 osoba. Putovale su iz Austrije, Feldkirchea.
I tjedan dana nosili su robu sa sobom, išli su vlakom, pa s plavom od Zagreba do Gradiške, pa iz Gradiške zaprežnim kolima. A one su došle tu zapravo u misije. Došle su na poziv patra Franca Fanera. Naš utemeljitelj Franc Faner doveo ovdje u Banja Luku i dva reda časa sestara. 1883. je Franc Faner doveo najprije sestre milosrdnice, a 10 godina poslije našeg dolaska 1879. je doveo i časne sestre Pragocene krvi Kristove. Oba samostalna su ovdje u Banja Luci i aktivni su kako su trapisti imali za odgoj momke, dječake, a časna sestra je doveo da se one brinu da odgajaju djevojke i zato je njih doveo iz Austrije, doveo da se one brinu za djevojke ovdje i pomogao im je pri dolasku i dakle da na početku da krenu i zove i tako dakle da smo mi, da je utemeljitelj naš Franc Faner jako vezan uz ova dva reda sestara koje se nalaze u Banja Luci, dakle sestre milosrdnice i sestre Pragocene krvi Kristove. Kako su započele svoj apostolat u ovoj sredini ove prve sestre? Kad su sestre došle, pater im je obećao, došle su one u ljeti vidjeti. Dakle, i svidjelo im se, i narod im se svidio, i sva ta okolina, ali je bilo veliko siromaštvo. Vidjeli su da su ljudi neprosvjećeni, nemaju škola, bilo je puno siročadi, tako da su u roku dva mjeseca su primile 7 prvih djevojčica, stale su ju strože uzase spavati i 2 godine iza toga su napravili prvo veliko sirotište u Starom Nazaretu. Zapravo su počele raditi, prikupljati djecu, kako nisu znale jezik. Odmah su je unajmile jednu učiteljicu da djecu poučava, dok se ona međuvremeno spremale, učile hrvatski jezik. To je vrijeme bio tako. Sada bih vas zamolio da našim gledateljima predstavite Novi Nazaret i njegovu povijest. To je bio mali samostan u odnosu na onaj ogromni veliki samostan. Kad su sestre istjerane, zadnje sestre su napustile naš samostan 49. baš kad sam se ja rodila. I došle su ovdje, stanovale su kod jedne obitelji Nanuta i onda su međuvremeno uspjele, jer su ostali bez ičega. Bilo u starom samostanu oko 300 sestara. Međuvremeno su bile raspoređene po raznim gradovima, to su se u to vrijeme imale filijale, škole, a po ljeti su uvijek dolazili u kuću maticu. Bilo je 300 sestara za koje je trebalo nas smještaj, mnogi su otišli u obitelji, na župske stanove, tako da su mnoge sestre bili, imali smo 3 zajednice u Sloveniji, isto su se vratili, župnici su ih primili. Čak u Videngršku je bio i vrtić, puno godina su radile. Jer kad su prve sestre došle, zapravo su bile Njemce, počeli su primati lokalne. Budući je to bilo Austro-Ugarsko carstvo, mi smo na početku imali i Slovakinje, i Poljakinje, i Čehinje, Slovenke naravski. Srbijanke nismo imale, imale smo Bjeloruskinje i sve to kao Švarskog carstva koje su bili katolici. Tako da su sestre, može se reći međunarodna zajednica već bile na početku, ali dobro, službeni jezik je ovdje bio njemački, učili su onda lokalni jezik. Tako da smo, kad sam ja došla u samostan, kuharca je ovdje bila Slovenka, Antonija se zvala, jedna sviračica bila, Alma Černerić, i jedna koja me je učila vjeronauk, Bože, Agata. Tako da to smo mi sestre, jeli, ja u to vrijeme nisam znala razliku. Lijepo, lijepo. Jest. Kako su pa bile sestre prihvaćene kod ljudi i kako se širila pobožno preko cijene krvi Kristove
Na početku kad su došle sestre, oni su izvali Njemce, to su bile crne sestre, su bile bijele sestre. One su počele širiti pobožnost krvi, duhovnost krvi Kristovoj na sve razne načine. Tako je naše isto, ja sam isto poprimila to od naših starijih sestara. Uvijek su, kad bi se susretele, bio je pozdrav blagoslovljena krv Kristova. Imali su sedam prikazanja, imali su krunicu predragocijene krvi, tako da je u tom, još prije onog rata, mi smo imali nekoliko priručnika, jedan molitvenik zdravo krvi Kristove na njemačkom i na hrvatskom jeziku. I to su pisani bili dokumenti. Prije koncila je to više bila pobožnost. Onda iza koncila je produbljivano se, mijenjao se izričaj, postala je duhovnost krvi Kristove koja je centralna u kršćanstvu. Jer je Krist prolio svoju krv na križu, spasio čovječanstvo i obećao drugi život. I zato je to za nas život zapravo, štovati krv Kristovu. I narod jako voli tu pobožnost. Jer ono smo za stolom pričali, mi slavenski narodi, manje više smo stoljećima bili proganjani za svoju vjeru, tako da uz krunicu Gospi, uz krunicu predragocijenoj krvi, u litanijama predragocijene krvi je to snaga da ljudi mogu izdržati mnoge nevolje. Jer ovdje su, evo sada, ja istina prva dva rata nisam upamtila, samo ovaj. Na ovim malim prostorima su bila tri velika rata. To su ogromne nevolje koje su ljudi živjeli. Nije bilo obitelji da tko nije ubijen, zlostavljan. Što će vam dati snagu žalosna majka Božja, rane Isusove? Ali zapravo i Marija de Matijas uvijek pisala svojim sestrama koje su imale neku patnju: ja te stavljam u Kristov bok, ne boj se, otkupljena si. Eto tako je to. To se prenosi iz generacije u generaciju. Bogu hvala. Da li je bilo u početku vrijeme dovoljno duhovnih zvanja i da odakle su dolazile sestre? Bilo je jako puno duhovnih zvanja. Sestre su dolazile, kako sam rekla, na početku iz cijele Austro-Ugarske monarhije. Onda su poslije najviše bile iz Bosne i Hercegovine. Istina, je se doznalo za tu družbu klanjateljica predragocijene krvi. Imali smo puno sestara iz Zagreba, iz Hrvatske, rekla sam iz Slovenije. Ali poslije je to opet postala Jugoslavija, dakle bila je sve jedna država. Tako da to nismo gledali otkud ko dolazi. Nama je zajedničko karizma, štovati krv Kristovu, pomoć spasavati svijet kao Isus. Ono što Sveti Pavao kaže, što nedostaje Kristovim patnjama, kršćani trebaju to. A u našim pravilima kaže, mi pomažemo spasavati dijelo spasenja skupa s Kristom upravo po svojoj karizmi. Evo, prinoseći krv Kristovu, navješćujući radosnu vijest, pomažući ljudima da se izmire, da oprost, to je najteže. Posebno i obiteljima. Evo sad ja imam, oformila sam jednu grupu od kad sam ovdje, dali smo joj naziv, jedan novi početak, a zapravo da to bude proces izlječenja, proces izmirenja i praštanja. Istina, ja taj duhovni dio odrađujem, a angažirali smo jednu mladu doktoricu, psihijatricu, koja onda stručni dio pomaže ljudima, jer su to puno puta teške stvari. Oprostiti je nadmilost. To nije lako. A kad Krist moli umirući, oče, oprosti im jer ne znaju što čine, to je jedna nova snaga. I to je zapravo ideal. I ja, istina, i kao časna sestra, sam obavljala razne službe u svojoj družbi, imala sam priliku uvijek
pomoći, eto, biti taj kanal, a puno puta i samoj sebi oprostiti. Baš onom kome si najviše činio, nekada to se zaboravi. A Isus ne zaboravlja. Zapravo, On nas bezuvjetno ljubi. On nama bezuvjetno prašta. U tome je ta razlika između njega i nas. A to me teži. Kako ljudi danas prihvaćaju predragocjeno Isusovo krv? Kažem, duhovni zvanja, da bi časna sestra je manje. Ali imamo preko 5000 laika koji štuju predragocjenu krv, koji su tako revni. Imamo, ovdje isto imamo dvije zajednice, bilo dolje u gradu, bilo ovdje u Budžaku, koji se oni mjesečno sastaju ili u dva tjedna. Ima uvijek zadužena sestra, a gdje nema sestara, tu su laici koji to predvode. Zapravo jedan pasus iz Evanđelja se uzme, pa imamo mi svoje priručnike, pa molimo određene molitve krvi Kristovoj. Ljudi jako vole i cijene tu pobožnost. U stvari ona nije tako lagana. Ja znam, puno put sam imala priliku govoriti o krvi Kristovoj, zapravo je to pashalni misterij, to je Isusovo rođenje, to su njegova čudesa, javno djelovanje, to je njegova smrt, to je ustanovljenje Euharistije, to je njegovo uskrsnuće, to je poslanje Duha Svetoga. Dakle, u tom paskalnom misteriju treba sve to proći. I mi koji štujemo krv Kristovu, zapravo se to izmjenjuje u našem životu. Izmjenjuje se u životu svakog čovjeka, a nada sve čovjeka vjernika. A onda ko to zna, sretan je da može iskoristiti patnju i križ. Ja uvijek kažem, i to sam puno puta imala priliku reći, animirala sam neke grupe, blago onima koji svoju, to kažem i za se, da uvijek svoju patnju možemo sjediniti s Kristovom patnjom, tako dobiva jednu posebnu dimenziju i prikazati Otcu za spas svijeta, za otkup svijeta. Tako da moja patnja, moja neka nevolja koju mi drugi možda nanesu ili mi šta nažalost učine, to boli. Posebno kad čovjek čini dobro, a uzvratiti se zlo. Ali onda je to i s Isusom bilo. I onda to, a to laici itekako znaju. Nažalost, u obiteljima, vi to znate bolje od mene, ima puno poteškoća, nesuglasnica, nevolja. I majke i očevi pate, djeca su otišla, nezahvalne, otišli na neki možda drugi put. Ko će im pomoći? Majka Božja. Majka je Božja posrednica, ali zapravo zazivanje snage predragocjene krvi, tijela i krvi, daje život. Eto, u tom ljudi jako to vole. A to sam htjela reći, s početka se malo to plaše, pa šta je krv? To je nešto čudno. Krv je život. Ako iz ljudskog organizma isteče krv nekom prilikom, neko se poreže ili ti koji se hoće oduzeti život prerežu žile, gotovi, je li tako? Tako kad se onda ljudima to rastumači, onda je to nešto drugo, onda zavole, onda ne mogu bez toga. Vaš samostan ima vrlo lijepo ime, samostan Novi Nazaret. Novi Nazaret, zato što je prije tamo gdje je vojarna Kozara, bio je Nazaret. To znači kuća svete obitelji, gdje je Isus, Marija i Josip živjeli. To je u Palestini i danas su tamo progoni, nažalost. I onda smo ovom samostanu dali Novi Nazaret. Tamo je bilo veliko sirotište, zabavište, osnovna škola, srednja škola, učiteljska. Imale su sestre puno zemlje, puno radnika. U to vrijeme je to mali pogon bio kao i kod trapista. Pravile same svoje štofove, cipele. Trebalo za tu svu djecu pripremati.
tkale sukna, tako da smo mi, sestre stari, uvijek to s ponosom kažu, kako su i u Rim slali svoje štofove. Proizvodile su malu struju. Tako kad je došao rat, poslije je normalno sve to oduzeto, te su stanove prebacili u Sarajevo. Niko i dalje nije znao aktivirati baš te male tvorničice. Jer je to bila kućna radinost, sve se trebao proizvoditi. Slično to tako rade sestre po misijama. Kad dođu, onda obuče ljude da sami pravi cipele, da kroje, da šivaju. Tako je u to vrijeme bilo ovdje. Ja sam primetio u Sloveniji da baš u Krvi Kristovi nismo dosta znali. Sa ovoj misiju su ljudi vrlo dobro primili opšte krunice predvracenja Krvi Kristove. Šta vama znači klanjanje predvracenja Isusove krvi? Vama kao sestri, klanjateljice? Zahvala. Ja puno put provodim samo vrijeme u šutnji i zahvaljujem. Evo sad je bio veliki tjedan, mi taj veliki petak, četvrtak, normalno je cijela crkva to posebno slavi, a mi na poseban način svaki petak sve naše zajednice imaju izloženo presvetu. Klanjamo se po cijeli dan, mijenjamo se. Zapravo zavisi kako ko moli. Krunicu krvi Kristove molimo petkom zajedno, ali zapravo je zahvalna, tiha šutnja i sve te nakane crkve, to je to. Mogu citirati u prvom pravilu, zapravo u drugom pravilu, šta Marija de Matijas kaže za nas kako trebamo biti, kaže ona. Božanski otkupitelj Isus Krist se u trijumfu svoga milosrđa očitovanje svoje neizmjerne ljubavi prema nama. Udostojao se uz bol i poniženje proliti svu svoju predragocijenu krv, cijenu spasenja i slavi. Da, svoju je dao. Dao ju je za sve i ne prestaje je davati. To i ne prestaje davati. Na svim mjestima gdje se proljeva ljudska krva, to je, jer smo mi stvoreni na Božju sliku i to je božanska krv, preneseno značenje. Jer taj izvor što više životna rijeka, koja je svima dostupna, prostire se i širi na svu Adamovu djecu, prati i na svakom koraku života smrtnika, da bi ih posvetila i podigla u vječno blaženje. Ovo, promatrati tu snagu otkupljenja, trijumf milosrđa, trijumf ljubavi i kako ju je dao. Kaže, dao ju je za sve i ne prestaje davati. Ja sam puno puta u svom životu, obilazeći po cijelom svijetu, po svim kontinentima gdje su naše sestre, po svojoj službi, u Latinskoj Americi, u Africi, u Indiji, gdje su nepravde, gdje se ljudi progone. Da, dao ju je za sve i ne prestaje je davati u progonima, pa i u tim svim ratovima, pa u ubojstvima vlastite djece. Tako da. I onda zahvaljuješ toj rijeci milosrđa i što je, mi ne možemo tako zlo napraviti da njegova krv ne može nadjačati, da nam oprosti, da nas pomiluje, da nas izliječi. Eto, to je to. Vi vrata našoj duši ste, u zaklon na ljubotnije, jesnoća ljudih duša. Osjećanja na ove godine? Bila sam ja u Rimu više navrata. Najprije sam išla raditi u našoj generalnoj kući, učiti jezik, pa sam onda studirala na Salezijanu 5 godina, pa sam onda bila u vijeću 4 godine, pa sam poslije se opet vratila ovdje, opet sam bila tu, pa su me izabrali sestre za vrhovnu poglavarću 6 godina.
Rim je nešto posebno. Tu sam baš tamo ostavila puno godina života i volim, jako volim Rim. Osim nemam podjele među gradovima, ali Rim je središte kršćanstva. Rim je 4 godine grad mučenik, gdje u katakombama imamo više od metra kostiju, gdje su kršćani proljevali krv. Zato mi je drag Rim, zato što sam prvac Petar i Pavao mučeni i naša sveta majka Marija de Matijas je tamo. Tako da to imam prelijepe uspomene iz Rima. Evo sutra će biti proglašenje Ivana Pavla drugim svetim, s njim sam imala puno susreta i slika i razgovora. Kad je bila njegova beatifikacija, bila sam, a sad ću gledat preko ET ekrana. Lijepo, lijepo. Kako vidite vašu utemeljiteljicu, Svetu Mariju de Matijas, i pravo je da joj još jedan put ukratko predstavimo? Marija de Matijas je rođena na početku 18. stoljeća. Rođeno jednoj moćnoj obitelji, otac je bio gradonačelnik nedaleko od Rima. U to vrijeme ženska mladež nije išla u školu, ali dogodilo se nešto stravično u njenom rodnom kraju, jer su tamo u to vrijeme su uvijek bili kao hajduci, ti ljudi koji su upadali, ubijali. Ona je bila mala kada iza misije su došli ti zli ljudi i pobijali 30 ljudi. Krv je tekla ni stepence. To je njoj ostalo užasno. Pitala je oca zašto ta krv. Onda je imala jako dobrog oca. Mati je tako bila malo drugačija, puno stroža i to ona bila u drugom braku. Ali otac je bio posebno, kao svi vi očevi ste vezani na žensku djecu, Kaže, ona tako piše i oni koji su je poznavali, da je otac uzimao na krilo i govori, ima netko ko je platio da ta krv prestane, to je jaganjac Boži. Zapravo ona odatle crpla i dobila želju, što su misionari pred dragocene krvi propovijedali, imali pučke misije, ali ona je onda htjela pomagati. A htjela je pomoći onima koji su ugroženi. A u to vrijeme ženska mladež nije imala pravo se školovati. Onda je nju, već se ona imala je privatne satove, to je sve bilo dosta i primitivno i pomalo, opismenovavanje, premda jednom pismu kaže da je Marija, da je Gospa naučila čitati i pisati. Onda je biskup Izananija poziva nju kao učiteljcu da dođe u njegovu biskupiju da otvori školu. Ona kaže, nakon nekog vremena mu odgovara, ja ću rado doći, biti učiteljca, vas slušam, ali ne samo to, ja želim osnovati institut. Želim pozvati još druge djevojke da mi pomognu, da se borimo po zastavom pred dragocjene krvi, da ljudima govorimo o Božjoj dobroti, o Božjem milosrđu u školu. Tako da je ona imala tu viziju. Onda je počela okupljati djevojke, stare djevojke, kako su uvijek bili ti ratovi po Evropi, nažalost, muževi poginu, odnosno mladići. Te starije djevojke bi ostale, kako i mi zovemo, usjedilice, u talijanski se kažu zitele, i bilo je u tom vrijeme u Akutu pastira, čobani, koji su čuvali stada, a bili su, to je najzadnja kategorija. Ali ona je znala što je otac govorio, znala iz Evanđelja, kod rođenja Isusova, Bog se najprije njima ukazao. To najzadnjoj kategoriji ljudi, pastirima. Iza škole okupljala te djevojke i pastire i propovijedala. Eto, zapravo me pitate, tko je Marija de Matijas? To je jedna vrlo energična žena, ponizna, vidovita. Ljubila je Boga i bližnjega istim intenzitetom. Dakle, ljubav prema Bogu i prema bližnjemu, ona zapravo zove moj dragi bližnji,
to je od njenog života nerazdvojivo. Dijelila je svoju haljinu, hranu, što je god imala, puno puta nije imala šta sestrama jesti. Nema. Iziđe vani, a već neka vreća s kruhom i sa krompirima da nahrani zajednicu i djecu u školi. Ko čini dobro, patila je puno. Bila je progonjena, odnosno krivo suđena, jer je ona propovijedala u crkvi, pa su drugi bili ljubomorni, bilo svećenic, pa je onda došlo to do pape, pa je papa slao svoje izaslanike i onda su rekli, ta žena samo lijepo priča, samo dobro govori o Bogu. Zapravo za vrijeme svog života po cijeloj Italiji osnovala je više od 80 škola i dvije vani u Engleskoj. Istina, nisu to škole kao danas. Išla je ona gdje su je gradonačelnici zvali, zapravo gdje su je biskupi pozivali u svoju biskupiju. Onda su joj taj lokalni biskup iz Ananija nije baš dao da ide u druge biskupije. Bio je malo ljubomora na nju. Ona je rekla, moja družba, moj institut je za sve. Ne samo za jednu biskupiju, jer je to Božje djelo. I to Božje djelo će tako rasti i napredovati ako je za spas samo jedne duše. Hvala lijepo. Eto, to je ta Marija de Matijas. Dosta puta su me ljudi pitali, zato što ove emisije gledaju i ovi koji još nisu upoznali Božju ljubav, da smo katoliki dosta tužni, ali kad sam sreo vaše sestre, ste radosne, vesele, i možda znate i ljude nagovoriti baš na nekav način kojeg ja ne znam kazati, ali vjerovatno preko dragocjene krvi Kristove se ovo dogodi. Pa to puno zavisi od samog temperamenta osobe. Prije se odgajalo da kršćani moraju biti ozbiljni. Samo se budali smiju, znate. Promijenila su se vremena i te društvene znanosti, pedagogija, psihologija, a posebno Amerika, on uvijek mora biti nasmiješeni. Prepozna se kad je to umjetno, ali istina, mi kršćani, nažalost, nekada nismo dobro predstavljali svoju vjeru, jer smo tužni. Ali zapravo, ako mi upoznamo Isusa, ja sam znala reći svojim djevojkama ili kad sam radila u školi, djeco, da vam se ne zna šta dogodi, trebate se sabrati malo, imati čvrsti oslonac u Bogu, Bog je jači od svega, ne trebate se bojati. Jer Bog u konačnici sve vodi. Ali ako mi mislimo da mi sve moramo, ja sam to nekada mislila, sve moraš, sve to, pa šta Bog ostane? A zapravo trebamo Bogu dati sve. U tome da, to ne kažem da ja to radim, trudim se. I moje sestre, trudimo se koliko je moguće ma živjeti jednostavno. S povjerenjem u Boga, mi s povjerenjem u Kristovu jagančevu krv. Kaže Ivan u Otkrivenju, krv Kristova čini sve novo. To kaže i prorok Izaija. Krv Kristova čini sve novo. A to znači da ne znam šta se dogodi, kaže Marija de Matijas, stavljam te Isuso Bog da te orosi, da te iscijeli, da postaneš no. To je to. Da moraš biti veseli. Točno tako. Drago mi bilo da ste bili moja gošća. Što bi položili na srce našim gledateljima kraja ove lijepe emisije? Ja vjerujem koji gledaju vašu emisiju da su to dobri ljudi, to su naši susjedi, braća i sestre i prijatelji, vjernici. I mi svi koji smo kršteni, mi smo vjernici, vjerujemo Boga i Isusa. A htjela bi svima bi to poručila od vjernika da postanete prijatelji Boži. Da se ne bojite povjerovati Kristu,
s njim se družiti. Ne može se biti prijatelj s nekim ako ga ne poznaš. To je apsurd. A to znači treba čitati riječ Božju, posebno evanđelja, i vidjeti što je on za nas učinio. Zapravo je Isus svoje učenike nazvao prijateljima i dao je svoj život za svoje prijatelje. Dao je svoj život za nas i on je naš najveći prijatelj, naš brat, naša sestra. Mi časne sestre kažemo i naš zaručnik. Prije meni se taj naslov jako sviđao. Zapravo on je Bog, on je spasitelj, on je ljubav. Eto, htjela bi da svi naši dragi slušatelji, gledatelji u dragoj Sloveniji, da budete prijatelji Božji. U 4. stoljeću bio jedan taj pokret gdje su se nazivali prijateljima, pa se to malo zlorabilo. Manje više su se kršćani zvali braća i sestre. Ali možda dolazi ponovno vrijeme da mi postanemo prijatelji Božji. I prijatelji jedni drugi i braće i sestre. To bi želila. I svima želim ponovno sretan Uskrs, Božji blagoslov, vama gospodin Aldi i svima onima koji s vama surađuju i koji vam pomažu da vi na ovaj jedan moderni način prenosite Božju ljubav, Božju dobrotu. Hvala vam što ste došli u Bosnu, Banja Luka. Hvala i vama za gostoprimstvo. Sad, riječ hvala je ovdje premalo zahvalio. Možem se vam zahvaliti za lijepe riječi i misli koje ste podijelili sa našim gledateljima. Možda ste veliko ih nagovorili, ali kad sam razmišljao što bi vam na kraju kazao, mi je riječ hvala premalo, ali završio bi sa ovima riječi neka vam dobri Bog naplati na nebo za sve dobro što ste uradili i uradit će. I želim vam obilje Božjega blagoslova i sve dobro i vama i svim vašim sestrama. Hvala, hvala. Ja to želim vama i vašim rođacima, prijateljima, djeci, kojima unučad, praunučad, svaki Božji blagoslov. To je jedino. O, da se onda u nebu svi nađemo, jel to će biti nagrada u nebu, ona prava. Ali kraljestvo Božje i ovdje počima. Ono kako ste rekli prije, kad neki nam zamjeravaju, to je s pravom, da kršćani nisu radosni, ali eto, to kraljestvo Božje treba nekada šutke propovijedati, da budemo radosni. I kad ti tu suze zna, ima predivni majki, ima predivni očeva koji svjedoče i možda u svojoj sobi, u svojoj obitelji su tužni i plaču, a kad iziđu, toliko se daju i pomažu drugima i lijeti. Hvala vam na svemu, a poslovili se bomo sa Novog Nazareta u Banja Luki sa ovima lijepima riječi Hvala Isus i Marija. Uvijek je. Hvala Isus i Marija. Hvala. Zahvaljuj Bogu Gospodinu što sjedi s desne.